Pozdrav ekipa, kako sam vam najavio, pokazat ću vam detaljno čišćenje peći Sole 10.000 IP, odnosno Kip Kop. Ja sam ovdje već nju rastavio i sad ćemo reći kako se rastavlja i što se rastavlja. Znači, prije ja sam u dnevnom boravku skinio poklopce sa strane i gornje poklopce mi ne trebaju za čišćenje, što mora ići vani da se čisti. Znači, da skidate poklopce sa strane, odvijate ovdje vijak, naravno s drugu stranu, jedan se nalazi, povlačite neki 10-15 cm i povlačite ga gore. Da bi gornji poklopac skinuli, znači u ložištu peleta, ovdje uspate pelet, nalaze se dvije osmice ili devetke matice, i sa vanjsku stranu dvije, jedna s lijevu, jedna iz desnu. Znači, to smo skinuli. Dalje, skidamo stražnji poklopac koji se nalazi na 4, 2x4, znači sa 8 vijaka, 4 s lijevu, 4 s desnu. Onda, skidamo ovdje, dolazi, sad ćemo vam pokazati, poklopac. Ovaj koji je na 4 vijika, ispod njega vam dolazi ovi poklopac koji je na 2 vijika i njega skidate, i ispod njega vam dolazi ova mala pločica koja se nalazi evo ovdje isto na 2 vijika i ona se skida. Onda iduće što skidate jeste ploča koja se nalazi ovdje na 4 šarafa. Znači, evo kao što vidite, to je puno pepela. To skidate. Onda skidate rebrastu rozetnu naprijed na 4, 1, 2, 3, 4 imbusa. I dole isto na 4 imbusa. To sklanjate. Iza toga vam dolazi ventilator koji se nalazi na 4 šarafa, 2 s lijevu, 2 s desnu. Desnu vam je stranu uzemljenje, a s lijevu vam je stranu faza i nula. To je donjeg ventilatora. I sad idemo, znači, iza. Ovo je senzor. Njega ćemo izvati, kao što vidite, on je pocrnio. Njega dobro morate očistiti. A to je najbolje bilo brusnim papirom P1200. 5000 ili 5800, nije bitno. I sada skidamo ventilator ispuha koji sam ja odvio na 4 vijika. Moram skinuti. Ovako. Jedan je tu, drugi je vamo. I naravno uzemljenje sa desnom stranu. I njega komplet vadimo. Evo kao što vidite. To je crno i vidite unutra, ovdje se nalazi, u vanjskom obruču se nalazi ventilator, a ovo je dole pepeo, sigurno ima kilo, a to se čisti vamo sa ovu desnu stranu kad gledate prema peći. Ovo ne skidamo, to je sve što se treba skinuti, znači da bi vršili čišćenje peći ne koristimo usavanje nego ispuh. Pa ja vam preporučavam, ako imate kompresor, da koristite kompresor. Ako nemate, onda imate ove usisivače sa ispuhom. Po mene, kod mene je Angel za pepeo. Prebacivam crijevo ovdje za ispuh. I čak ima ovaj malo jači Black & Decker. Znači, sa usisa prebacivam crijevo na ispuh i čistimo. Znači, morat ćete ovdje držati na par minuta ispuh, tu ložištu peleta, ovdje isto između ložišta i ovoga ispuha, i dole u peći imate lijevo, znači od posude, i desno dva proreza isto koja treba ispuhati. I ovdje, ovdje nema, a učinilo mi se nekada ima, nije bitno. I ispuhat ćete ovaj ovdje ispuh
I naravno dole imate otvor za ispuhivanje zraka gdje se nalaze prije ventilator. Sada ću vam kasnije snimiti kako to sve dimi. I naravno prije nego što sve iznijeli peć vani. Znači ovdje vam je senzor koji se odvija, povlači se. I trožilni kabel koji se samo izvuče vani. Znači dole ide senzor, gore je naponski trožilni kabel. Kasnije vam šaljem video kako to sve dimi, jer se baš morate skloniti kad vršite čišćenje peći. Ovo ćemo sve ručno očistiti, to nije bitno. Bitno je znači ove unutarnje komponente što bolje očistiti da se peć ne bi zapalila. Evo vidite. Sa strane dim izlazi dole iz ventilatora. Stvarno je već prenatrpana i ovo ne bi škodilo da odradite u polovini sezone. Ovo ispadaju neki komari gore, sačuvaj. Zapušemo ovdje, ovo izlazi prašina na prednji ventilator. Reko idemo gore lijevo, samo da odstavimo ovo malo. Gore lijevo i gore desno. Evo ga. Na drugu stranu. Morate znati, dobro vam bilo da masku koristite, ja se nisam baš ni sjetio toga. Da previše je stvarno pepelo. Kasnije pokupiti. E, sad idemo na najkritičnije čišćenje. To ovaj najbolje stavite ovdje i bježite. Bacite ovu rupu. Kao što vidite, to je bož sačuvaj. Dimi i svi rupa mogući na peći. To je to što bi bilo za čišćenje. Ja ću ovaj proces svaki ponoviti još dva puta. Jer kad sam već rastavio, bilo bi dobro da detaljno očistim. Još ako imate recimo pribor za čišćenje oružja, znači duge one od metar, uvuću ovo četku pa očistim. Ja imam, pa ću ja to isto uraditi. Ako nemate, možete nekoga zamoliti da vam posudi. Još sam ovo morao snimiti, znači pa ste bacili dole. Znači ovi srednji obruč. Znači vam dima izlazi ovdje kroz ovo otvor.
vidite suntarnju stranu gore, lijevo i desno. Znači prilikom sagorijevanja pepeo prolazi iza ovdje i odlazi dole u ventilator koji ga treba izbaciti na dimovodnu cijev. Znači idemo čistiti peraje ventilatora, znači njih ćemo sa četkom očistiti, jer ovdje u dodiru s vlagom pepeo lijepi. Na to možete četkom, to vam ispuhu neće baš očistiti. Znači, vrtimo. Ovo je već sve čisto, nakon 15 minuta ispuhivanja. Znači još ćete usis isto ovdje obaciti da vam izlazi na ložište. Ovo je to, sam vam malo prije zaboravio reći. Evo kao što vidite, šta je tu, znači pepela oko peći i šta je ga još vjetar odnio. Ide proces sastavljanja, znači vraćate ventilator, faza 0, znači faza 0 uzemljenje tamo, vraćate i poklopac, pa vraćate stražnji poklopac, onda vraćate u malu pločicu ovdje, pa onda onu preklopnu pločicu, pa gornji poklopac, ovaj ovdje mali, onda vraćate naprijed rebraste ove otvore, gornji poklopac, dole vraćate ventilator, znači lijevo s faze 0, desno uzemljenje, vraćate donje peraje i to vam bilo to. Još smo ostale, znači ovo staklo očistiti i unutra je fin, ko se kaže, finije čišćenje. Još ću ja to malo ispuhati, da ovo sve izbacim i to vam je to. Ako imate ikakvih pitanja, možete slobodno ispod videa postaviti, rado ću vam pomoći. Ok, sretno i hvala vam na pregledu videa.